Ja sam Sadika Sinanović, imam 17 godina, idem u medicinsku školu u Srebrenici, 3. sam razred. Živim u selu Oristići koje se nalazi otprilike nekih 35 km od Srebrenice. Iz tog razloga ne mogu da putujem svaki dan kući i zbog toga živim u Emausu, Međunarodnom forumu solidarnosti. U slobodno vrijeme volim da čitam ljubavne romane, također pišem ljubavne pjesme, nije samo ljubavne inače pjesme. Počela sam da pišem neki roman, volim da gledam filmove. Ranije u Srebrenici mi se dopadala njena mirnoća. Međutim, u posljednje vrijeme, otkako se desio ovaj teroristički napad, da ga tako nazovemo, ta njena mirnoća je narušena. Tako da sad, ne znam, teško je kada hodaš Srebrenicom i vidiš na svakom ćošku policajca sa puškom u rukama. Samo čekaš kad će on da dobije neko naređenje, puca i da završiš tako lako. Druga stvar, volim prirodu u Srebrenici, guber vodu, međutim i ona je nažalost svaki dan se trude sve više i više da je unište. Tako da jedino što mi je ostalo lijepo u Srebrenici je moje sjećanje na bezbrižno djetinjstvo i na dane sreće koje sam provela u njoj. Prvo, prije svega, ne sviđa mi se vlast u Srebrenici. Zato što, koliko sam ja uspjela da primijetim, kao i svugdje na svim drugim mjestima, vlast samo gleda sebe. Tako da na neki način vlast nam dođe kao Drakule, s tim da Drakule ljudima isisavaju krv, dok političari isisavaju novac iz budžeta države. A ostalo što mi se ne sviđa je to što nemamo mi mladi dosta mjesta za izlazak, ima par mjesta u Bratuncu, međutim sve to nekako postane monotono i dosadno nakon par puta. Onda slaba je stopa zaposlenosti, tako da strahujem iskreno i ja kad završim srednju školu ili ne znam i fakultet, da li ću moći da se zaposlim i kako će moj život dalje da teče. Pa prije svega treba da odu da porazgovaraju sa ljudima i da vide da otvore malo oči i da vide da se ne vrti čitav svijet samo oko njih. Prva stvar koju bih uradila je političarima bi ukinula njihove prijevozna sredstva, limuzine i ostalo, dala bi im da se voze kao i svi normalni ljudi, a novac koji bi ih od toga uštedila, dala bih da se otvori javna kuhinja u Srebrenici i onda bi mogla da bude mirna i da znam da navečer nijedan čovjek u Srebrenici neće zaspati gladan. Pa vjerovatno kao i svi ostali stanovnici Bosne i Hercegovine, voljela bih prije svega da Srebrenica bude estetski uređena kao Turska, a da bude finansijski stabilna kao Švicarska. I mislim da bi to svi bili puno sretniji.